tkaninu u svakom trenu moraš voljeti i poštivati. Zato svaki poziv koji dobijemo, svaki izlazak na teren, nekome znači život. Stoga nam treba snažna, kvalitetna domaća hrana, kako bismo se mogli uspješno nositi s planinom. Provjerena hrana domaćih dobavljača, ono najbolje što nam daje zavičaj, čini nas spremnima za svaki izazov. Dok mi spašavamo živote, kvalitetan obrok spašava nas. Manje traženja, više paženja. Lidl, ponosni partner HGSS-a.